seamless life. Evo križa Isusa Krista, bježite seamless life. Pobjedio je lav ljudi, žrtvovani jaganja. Pobjedio je lav ljudi, žrtvovani jaganja. Naš Gospodin Isus Krist, aleluja. Isus Krist, aleluja, amen. Evo križa Isusa Krista, bježite sile zla. Zdravo križu znače Boga živoga. Znače najveće pobjede, najvećeg slavlja. Zdravo, ti predivno, ti najizvrsnije drvo, pred kojim se moraju povući sva druga drva koja postoje, čak i maslina, i vinova loza, i cedar. Moraju se sakriti. Sjajnije od sunca, svjetlije od svih zvijezda. Drvo našeg spasenja. Klanjamo ti se večeras. Istina, malo nas je, ali Isuse, nije bilo više ispod križa tvoga.
puno onih koji su te smijavali, proklinjavali. Malo je bilo onih koji su razumili križ, razumili onoga tko je na križu. Grešna je te, Isuse, tebe i tvoj križ. Grešna je te, zemlja odbacila. A ti si na križu, Isuse, primio čitavu zemlju i otkupio, spasio. Postao posvećen kad Isusovo tijelo dotaknulo križ. Dotad križ nije ništa značio, ali otad kad se ti, Isuse, natopio svojom krvlju to drvo, križ je postao svet, križ je postao znak spasenja od kojeg bježe sve sile zla. Čita paka uzmiče pred tvojim križem. Kako tad, tako i danas. Bog te o križu pomaza uljem radosti. I odlikovao te križu sveti pred svim šumskim drvećima. Križ je postao oltar jagavica pred kojim se zlijevaju toliko velike milosti. Tako je divno večeras biti pred križem, ispod križa, gledati tebe raspeti, gledati tvoju ljubav, tvoju žrtvu. Hvala ti, Isuse, hvala ti. Jer prvi put, Isuse, ti si na križu prikazan kao neokaljani jaganjac. Ti si na križu pomirio nebo sa zemljom. Pomirio si nas s nebom, s rajem. I hvala ti, hvala ti, hvala ti, raspeta ljubavi. Hvala ti što je danas pomiruješ nebo sa zemljom, što je danas nas grešne pereš, čistiš, podižeš, hrabriš, jačiš. Kaže, djeco, ne bojte se, naprijed. Ja sam imao muku svijetu i vi ćete imati, ali ja sam s vama. To su žetka svijeta.
snaga moja sva. On je taj što zgazi neprijatelja, pjevam i kličem radosno. Krist je kralj, jer on donese pobjedu i oslobodi nas. Njegova riječ pobjedi Sotonu i svi će vidjeti da Bog se pobjedu i oslobodi nam. Njegva riječ pobjedi Sotonu i svi će vidjeti da u Bogu mom je snaga moja sva. On je taj radosno. Krist je kralj, Krist je Sveti križu, založe vječnog života, zastavo kralja slave, samo prijestolje milosrđa, žrtveniče najveće ljubavi, plemenjen krvlju jaganca Božijega. Duboko ti se, duboko ti se sad klanjam. Štujem na moje te srce privijam. Na tebi je visio Isus, spasitelj moje duše, na tebi je i poništena moja osuda, osuda smrti koju je prouzročio grijeh. Po tebi sam izmiren s nebeskim Ocem, po tebi su mi otvorena i sama rajska vrata. Križu sveti, po tebi i ja sladavam sve svoje neprijatelje koji me želiju propastiti,
Pišu sveti, Isus te je svoga natopio svojom krvlju. Želim te ja večeras natopiti svojim suzama. Suzama kajanja za sve grijehe koje sam te ikad uvrijedio, ja, moja obitelj. Ljubiti cijelo ovo. Jer do sada te, nažalost, nisam ljubio. Moja ljubav je tako mala, tako proračunata nekada. Moja ljubav nije ustrajna. Ljubav nije vječna kao što je tvoja, Isuse. Jer Isuse, po toj ljubavi ja želim doći tebi u vječnosti s križem. Jer ko je se na zemlji usudio imati križ, u vječnosti će biti bez križa. Samo oni koji imaju križ dolaze u nebo. Bez križa nema neba, nema mira, nema radosti, nema nade, vjere. Sve to tvoj križ, Isuse, daje. Sveti križu, miljeniče, miljeniče Isusa, evo ja te želim prigrliti do konca svoga života. Pomozi mi. Pomozi mi, Isuse, da zagrlim svoj križ, da ga nosim s tobom. Nisam sam. Ti si tu. Ti si moj, Isuse, Šimun Cirenac. Ti si moja Veronika, koja mi briše krv, diže me, hladi me. Hvala ti, Isuse. Što
vrati me. Za pogrešnim riječima.
nas ljudi fale. Ma šta te briga, šta će tebi neko da te hvali, čitav svijet, svi 7 milijardi ljudi. Tako nisi čuo ove riječi iz usta Boga, koja ti korist. Ljudi su ljudi, ne vide, ne čuju, slažu, izmisle. Bog ne. Iz Božjih usta izlazi samo milina, izlazi istina. O Isuse, ja želim zaslužiti te riječi, ne na lijepe oči Isuse, ne patnjom, trpljenjem. Ja želim čuti kao na razvojnik, drago dijete, da bit ćeš sa mnom u raju. Jesi na zemlji mene ljubio, jesi na zemlji meni sve podložio, jer na zemlji ništa nije bilo ispred mene, ni vlastita obitelj, nego ja. Uđi u radost gospodara svoga. Isuse, ne želim mrmljajući te ljubiti. Ne želim nezadovoljno te ljubiti. Ne, tu nema ništa od toga. Mnogi Isusa ko ljube, ali mrmljaju, nikad stat. Nije to ljubav. Ljubav je to što je Marija radila. Ljubila je. Nijedne riječi nije rekla Bogu zašto, kako, zašto ja, eto što baš ja, ma drugi, ne. Ona je, svaki njen uzdisa je bio ljubav i sučut prema onima koji ne ljube, prema onima koji nisu prihvatili križ. Mi se trebamo, dragi moji, doista može biti čudno što ću reći, ali veselit, trpit prema onomu koji je trpio za nas, biti radosni. Isuse, pomozi nam na tom putu da zavolimo trpljenje, patnju, trapljenje. Nema ništa ljepše nego trapit sebe, sebe ništit, od sebe uzimat, od svog tijela i davat duši. Život po tijelu je smrt duši. Isuse, pobijedi u nama. Sad ti predajemo i sve ono što nama grešno. Spali, spali svojom ljubavlju, Gospodine, večeras. Predajmo ti naše obitelji, ti ih vidiš, Isuse. Mi možemo glumiti da naša obitelj naj, što od tog mi imamo? Kad ti vidiš, ti poznaš, pa molim te, Isuse, sad, spali moje obitelji sve što je grešno, bolesno, što donosi ploda. Isuse, želimo odrosti, čuli smo nelje evanđelje, talente, moramo umnažati talente, moramo rasti, rasti moramo. Isuse, pomozi nam. Da sve sam imao, život i vrijeme da sam razumio. Al kad sam te susreo, u sebi sam otkrio slijepca kojeg si čeo.
rekao. Isuse moj, ja želim biti tvoj, sluga što te nosi u srcu svom. Isuse moj, ja želim biti tvoj, sluga što te nosi u srcu svom. Tebi se klanjati, a dušu svoju svijetu nuditi. Ne mogu moliti, pred tobom klečati, a brata svoga u srcu nemati. Što te nosi u srcu svom, a kao da me je strah reći Isusu da, iako dobro znam da želim ga. Sluga što te nosi u srcu svom. Pristupiti tom križu.
Ako ljubimo Isusa, onda ćemo doista reći se hvala ti na križu. To je znak da sam tvoja. Ali ako ne ljubimo, onda ćemo gunđati kao na razbojnik, drugi na križ koji je gunđu mrmljio, šta je ovo? Psovo. I na koncu svi znamo da je se skupio. Brate i sestre, potrebimo križ kao štap za nebo. S njim ćemo ući u nebo. Nitko neće moći bez križa. Čak i Gospa je imala ne jedan, nego milion križeva. Od početka pa do konca. I zato je uznesena na nebo. Isuse, kajem se za sve trenutke kad nisam prihvaćao križ. Evo, križa je bolest. Križ je, puno ima križeva, ali samo treba okrenuti oštricu križa prema nebu i sve se mijenja. Onda križ, kako kaže neki dan slogan tamo iz Kiseljaka, postaje mjesto ugodnog življenja. Doista. Križ postaje mjesto gdje živiš. I kad nisi na križu, niti je dobro. Zato su sveci, zamislite, pjevali u arenama, lavovi trgali, palio ih Neron na križu, oni pjevaju. Zašto? Pa jer su znali, jer su pobjedili sebe, svoje tijelo. Duša je bila zapaljena i gorila je. Znali su kud idu. Isuse, ja te molim, daj nam ovdje snage u ovom svijetu nositi križ, prihvati tebe. Iskoristite i ovu situaciju da se vratimo tebi. Preporođeni, očišćeni. Očišćene duše i očiju. Krenemo jače za tobom. Hvala ti Isuse na ovoj divnoj večeri. Hvala ti Isuse. Isuse, želim doista i prikazujem ti našu župu. Vrati je k sebi Isuse. Ako treba i pomuci po križu, vrati nas. Na koncu te stavljam sve bolesne, nemoćne, stare, sve one koji su u bolnicama, koji boluju od covida i bilo koji drugi bolesti, migrene, astme, karcinoma, leukemije. Stavljamo ti našu malu Anu, Gospodine, i dalje je štiti, brani od svakog, svih bolesti. Hvala ti, Isuse. Se oni koji umiru, Isuse, daruj raj. Vidimo ovog vremena sve više i više umrli. Nije smrt strašna. Smrt je radost za one koji su Boga ljubili. Daj obiteljima, Gospodine, umrli da to osjete, da znaju da si ti u smrti. Hvala ti, Majko, kroz bila sa nam večeras. Prikazivala nas i mola za nas. Hvala ti. Zdravo Marijo, sjajna zornice, što mi jutrom ljubav budiš, što mi srce raduješ. Zdravo predivna zvijezdo jutarnja, ti mi nudiš dio neba, moga srca uđi. Kad zazove Mario ti ime i kad tvoja nježnost skine veo zime, novu radost opet ti probudi. Budiš, što mi srce
Gospodin s vama, neka vas večera se blagoslovi, zagrli, iscili, obnovi, oslobodi, nek vam podari mira, radosti, duhovno, fizičkog zdravlja, svemogući Bog, naš raspeti Bog, s našom dragom nebeskom majkom, kraljicom mira, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u miru Božijem. Klanjamo ti se, presveti gospodine Isuse Kriste, ovdje u svim crkvama tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagostivljamo tebe, tim križem svojim svijetu tkupio. Sljedeći tjedan klanjanje je i četvrtak i petak u 18:30. Laku noć.